Hrvatska reprezentacija je brend u svijetu, velesila, koja sad više nije to slučajnost, nego imamo i dužnost prema cijelome svijetu opravdavati činjenicu da smo u zadnjih 20 godina završili u tri polufinala svjetskih prvenstava. I to nisu slučajnosti, to su zapravo sustavan rad zadnjih 20, odnosno 30 godina koji vam mogu potvrditi kao bivši reprezentativac Hrvatske na kadetskoj i na juniorskoj razini, gdje nas se uvijek podsjećalo gdje mi dolazimo. Da su prije nas, odnosno moje generacije, na te kampove dolazili i Pletikosa, i Šarlija, i Zahora, moja generacija sa Krančarom i tako dalje, što su kasnije nastavile ostale generacije. I uvijek nas se podsjećalo da je zajedništvo to koje je dovodilo do rezultata. Kad kažem zajedništvo, mi smo se jednako veselili i Vučku i Lozi iz Hajduka ili Priču iz Osijeka ili Šarbiniju iz Rijeke i sve su nas to naši izbornici, prije svega Martinovo Selac, na takav način odgajali. Kao bivšem juniorskom igraču Dinama, kao navijaču Dinama, kao reprezentativcu, je izuzetno važno da se shvati da hrvatska nogometna reprezentacija nije poligon gdje bi se međusobno svađali igrači, navijačke skupine i tako dalje. I važno mi je kao upravo takvoj osobi da se izgladi ova situacija, da se Livaja vrati nazad u reprezentaciju Hrvatske, jer je cilj upravo Nizozemska, gdje mi moramo ostvariti određeni rezultat i ne samo ostvariti rezultat, nego cijeloj nogometnoj javnosti pokazivati da smo među najboljima na svijetu i da smo najtalentiranija po broju stanovnika nacija na svijetu. Jedino se tu može zajedništvo vratiti na taj put. Prema tome... Je li Livaja prenaglo reagirao ili taj nešto koji nije zaštitio igrača na treningu? Čak i nevažno. Dakle, ako je cilj turnir u Nizozemskoj, onda mislim da svi trebamo tu nekako maknuti taj ego sa strane i da zajednički si postavimo šta to znači za nas kao reprezentaciju, jer gledajte, previše nas se dijeli na političkoj razini, previše nas se dijeli na ekonomskoj razini, zar je čudno da nas se sad dijeli na tom možda najvažnijem simbolu Republike Hrvatske, gdje su upravo ti igrači godinama bili naši ambasadori, ne samo igrači nego i navijači i naš selektor. Prema tome, da li bih ja otišao? Osobno me pitate, ja bih ostao u kampu reprezentacije, odradio svoj posao i vratio bi se sa svojim angažmanom reprezentacije, odgovorio na takav način. Evo, to se i događalo, nije to slučajno, nije to nešto što je, to je uvijek tako bilo. Sjetimo se primjere Ladića, 98. godina. Znači, taj čovjek je napravio, čak i suprotna situacija, jer je Dražen Ladić radio ogromne pogreške protiv Bosne i Hercegovine, cijeli ga je stadion fučkao. U Zagrebu, da ne kažem, sa 1-1 sa Danskom, kada mu je Bura zabila gol u Rašlje. Pa na kraju dana je upravo Katalinić bio taj, sjetimo se da je Katalinić iz Hajduka bio taj koji je vjerovao u Ladića i vratio ga je nazad u reprezentaciju, iako ga cijela javnost mu je zamjerala za određene stvari. Pritom ne govorimo sad ovdje o zamjeranju. Ja ovdje sad kažem, treba otići sada i po Livaju, ko što se išlo tada po Ladića, jer mi govorimo ipak o špici koja je zabila najviše golova u našem prvenstvu i koja definitivno treba biti na listi najboljih igrača koji će prezentirati Hrvatsku. Jer to je ipak hrvatska nogometna reprezentacija, koja je iznad svega.